Nije prošlo niti dva mjeseca od otvorenja dječjeg vrtića Smilje i okolnog igrališta na Jamnjaku, a vandali su već učinili svoje. Imamo prvi vandalski čin, čak bi ja to karakterizirao kao provala, jer je uništena dio ograde od samoga dječjeg vrtića. Tko je to napravio, možemo samo nagađati. Pretpostavljam da je to skupina tinejdžera iz nekakve oholosti, obijesti, hira. Teško mi je govoriti. Čudi me da je šteta napravljena na prostoru koji je poprilično osvjetljen. Ne vjerujem da nitko ništa nije vidio. Možda se zato i sve ovo događa, jer dobar dio naših sugrađana okrene glavu od takvih aktivnosti, istaknuo je Mileta, te dodao kako u rješavanju tog problema ne pomaže postavljanje videonadzora ili alarma, niti angažiranje čuvara, već kućni odgoj. Obitelj je jezgra zapravo modernog društva i iz obitelji zapravo sve počinje i završava. I mi možemo govoriti o nekim pojedinačnim sporadičnim slučajima, ali kad nešto postaje pravilo, a pravilo je praktički da na dječjim igralištima se dešava najveći broj vandalizama, onda je to jedna stvar koju se mi kao društvo moramo zapitati kakvu to djecu odgaja. A loše odgojeni adolescenti, nadamo se, neće presuditi i dječjem igralištu u parku Šubičevac, čije se uređenje polako privodi kraju. Do sada su došle nove dječje sprave, stare sprave su obnovljene, odnosno one opasne su uklonjene. Također ovih 11 klupa je napola obnovljeno, do kraja obnove bit će sve. Očekujemo još da dođe nova ograda koja će štititi praktički da životinje ulaze u ovaj dječji prostor, odnosno da djeca iz njega teže izlaze, odnosno da roditelji imaju manje posla prilikom čuvanja. Također govorimo o cijelom prostoru da je posut canikom, što oblažava em dječje padove, em čini prostor ugodnijim, odnosno poroznijim za same oborine. I praktički ono što je još možda najzanimljivije za šetače, pogotovo noćne ili možda ljubavne parove, da će ovdje za nekakvih 10 dana doći 10 novih stupova javne rasvjete koji će ovaj prostor učiniti ugodnijim za noćnu šetnju. Ili za pokoju vježbicu na legendarnom vratilu za zgibove, na kojem su u zadnjih 50 godina vježbali brojni rekreativci.